Mi smo ove godine planirali krajem godine, kako je to i običaj, napraviti jedan domjenak, ali smo od toga ove godine odustali. 5000 kuna smo u humanitarne svrhe uplatili kao pomoć jednoj obitelji iz Ukrajine. Nadamo se da ćemo iduće godine imati i taj vid druženja, pa ćemo onda i na tom vidu druženja se moći obratiti medijima. No naravno, koristimo ovu priliku da se nekako osvrtnemo, jedan osvrt na godinu koja je na isteku. Znači, godina na odlasku, možemo kazati da su obilježile mnoge teme koje su aktualizirane kroz rad Županijske skupštine. Nadalje, poražavajući podaci popisa stanovništva, gospodarsko nazadovanje županije, nedostatak proaktivne politike, borba za decentralizaciju i depolitizaciju lučkih uprava, dobri rezultati u turizmu, ali istovremeno nazadovanje odnosno na konkurenciju i kašnjenje u realizaciji kapitalnih projekata kao i nedostatak novih projekata. Ono što bih htio svakako u slučaju istaknuti je zadovoljstvo radom Županijske skupštine, gdje možemo konstatirati da je konačno Županijska skupština prestala biti servis župana i postala servis građana. Naime, mnoge teme koje su otvorene u proteklih godinu dana su znatno usmjerile i neke ideje i neke projekte. Tu želim zahvaliti vijećnicima svih političkih opcija da su bili proaktivni u Županijskoj skupštini, da su predlagali točke Županijske skupštine i da Županijska skupština nije proizvodila samo materijal s kolegije župana, nego isto tako su vijećnici bili ti koji su određene teme otvarale, vjerojatno znate o kojim temama se radi, pratili ste rad Županijske skupštine i tu zahvaljujem apsolutno svim strankama bez obzira da li su dio pozicije ili opozicije. Isto tako, prošle godine smo imali slučaj da je, odnosno ove godine, pardon, da je prvi put skupština održana u Gorskom kotaru, prvi put osnutka županije, gdje su aktualizirane sve one teme iz Gorskog kotara i vjerujem da će to u narednom periodu dosta usmjeriti određene stvari, prvenstveno na razvoju tog područja naše županije. Kad kažem da nedostaje proaktivne politike, možda najbolji primjer bi bio iz turizma, iako će ne idu nešto kasnije detaljnije o toj temi. Naime, mi za par dana ulazimo u Schengen. Naša županija zasigurno ima onu prednost geografsku odnosu na sve ostale županije u Republici Hrvatskoj i mi ćemo zasigurno moći razvijati i onaj vid jednodnevnog izletničkog turizma. Ono što mi ne vidimo proaktivnu ulogu županije, ne vidimo nikakvu marketinšku kampanju u Ljubljani, u Mariboru, u Klagenfurtu, u Udinama, u Veneciji, u Trstu, gdje po našem uvjerenju bi trebala kampanja biti prisutna i gdje bi sa prvim trebali ponuditi sve one ljepote koje naša županija ima i sve one investicije koje smo na kraju krajeva napravili, pozvati to tržište da dođe da vidi izletnički centar Plataše, da vidi putevima Frankopana, da vidi centar za velike zvijeri, dakle sve one stvari gdje se proračunski novac uložio i koji se zasigurno može kroz naplatu ulaznica, nadalje kroz konzumaciju svih usluga itekako naplatiti. To je ono gdje vidimo nedostatke i gdje ćemo zasigurno kroz vijećničke klupe i kroz razne inicijative u narednoj godini o tome progovarati. Što se tiče samih projekata, projekt Platak nam je bio najavljen da će u 12. mjesecu biti gotova žičara. Vidimo da nije. Malo nas žalosti što u tom segmentu se kasni, jer je to zasigurno jedan projekt koji može donesti puno toga u gospodarskom smislu naše županije, onda na kraju krajeva i svim građanima koji žive od turizma ili od ovog, kao što sam prije rekao, izletničkog turizma i ostalih vidova. Što se tiče sljedeće godine, tu mogu najaviti odmah dvije teme koje će se naći na županijskim klupama.
Dakle, tematska sjednica vezana za gospodarstvo, dakle opet inicirana od strane vijećnika. Mi kao Unija Kvarnera apsolutno podržavamo takav vid rada. Znamo da gospodarstvo je sigurno pokretač svega. Primorsko-goranska županija, nažalost, po svim gospodarskim pokazateljima gubi korak sa konkurencijom sa susjednim županijama, sa Istarskom, Zadarskom, Dubrovačkom, Splitsko-dalmatinskom, već i Šibensko-kninskom županijom. Da je tako pokazuje, nažalost, i popis stanovništva, gdje smo na cijelom Jadranu među najgorima. I tu se moramo trgnuti, moramo imati tu proaktivnu politiku i vjerujem da i ta tema vezana za gospodarstvo će ponuditi određene mjere koje će pomoći. Ali te mjere moraju biti doista krupne, te mjere moraju biti osmišljene na način da ne rješavamo 2-3 smještajna kapaciteta u Gorskom kotaru ili na otocima, nego mora imati viziju kako i na koji način te trendove preokrenuti. Iduća tema, isto tematska sjednica koja će biti odmah iza ove vezano za gospodarstvo, bit će izvješće o radu lučkih uprava. Dakle, tu smo isto tako jednu temu koju su kolege vijećnici otvorili, koja je prihvaćena praktički od svih klubova i koja zasigurno se treba o tome raspraviti u županijskim klupama, tako da vjerujem da će tu pobuditi pažnju kako vijećnika, tako i građana. Unija Kvarnera neće svoj rad temeljiti isključivo kroz rad u županijskoj skupštini, u gradskim i općinskim vijećima, nego će neke određene inicijative direktno predlagati prema ministarstvima, kao što smo imali slučaj prošle godine, gdje zahvaljujući inicijativi Unije Kvarnera privremeno stavljen u promet ona prometna regulacija kod čvora Šiljka, ako se sjećate, koja je u jednoj velikoj mjeri pomogla micanju onih velikih gužvi na putu prema Krku i na odlasku sa otoka Krka i ostalih otoka. Kažem privremena, zato što je to privremeno nešto riješilo, ali ne sigurno trajno. Mi ćemo inicirati, naravno, i dalje u komunikaciji sa resornim ministarstvima da se taj čvor trajno riješi i da te gužve prestanu. Isto tako ćemo inicirati da se one naplatne kućice na Krčkom mostu uklone, koje mnoge posjetitelje zbunjuju i rade isto jedan određeni čep koje su sad totalno nepotrebne. Ne vidimo razloga zašto bi stajali i dalje tamo. Isto tako ćemo u sljedećoj godini direktno i prema ministarstvu, ali i kroz županijsku skupštinu još jednom aktualizirati problem Riječke zračne luke, koja nažalost bilježi vrlo skromne brojeve, jako skromni rast u odnosu na konkurenciju, u odnosu na Pulu, na Zadar, na Trst i na ostale aerodrome u okruženju. Evo, toliko sa moje strane. Aktivni smo jako bili u gradskom vijeću grada Rijeke, tako da će kolega Robert Salečić nešto detaljnije vezano za gradsko vijeće. Ja što se tiče županijske skupštine mogu samo završno kazati da unatoč različitom razmišljanju uvijek smo nastojali biti konstruktivni i tako ćemo biti i dalje. Hvala. Kao što je naš gospodin predsjednik najavio, i u gradskom vijeću je isto došlo do nekakvih malih promjena, pa smatram da smo opravdali glasove naših birača, gdje smo ipak dobili neku ulogu, nekog korektiva. Naravno da bi mi voljeli da puno više odlučujemo, ali eto, za sad smo tu gdje jesmo, u ovom broju gdje jesmo. Mislim da smo svima pokazali da smo tamo nastrojeni konstruktivno, da smo bili kritički gdje je trebalo, da smo aktivno djelovali skupa sa našim koalicijskim partnerom u svim temama koje se ticala građana, od svih stvari koje su se dešavale kroz gradsko vijeće, a stvarno ih je bilo puno ove godine. Izdvojio bih početkom godine kad smo izričito tražili ostavku direktora Kontuša iz Autotrolea, jer je imao namjeru dati neopravdan otkaz Robertu Puljiću.
Onda istakao bi podršku vatrogascima koji su se na, praktički na našu inicijativu i na naš pritisak su dobili poboljšana prava i uvjete za rad. Onda ne znam, svi smo upoznati i kuda je puno, jako puno naših projekata utkano i u proračun i za 2022. i za 2023. od kojih bi izdvojio program za sufinanciranje dadilja koji svi vjerojatno isto dobro znate, znači onda povećanje subvencija poduzetnicima, pa uređenje obalne šetnice Bivio Prelog koje bi trebalo u sklopu ovogodišnjeg proračuna u suradnji i sa županijskom skupštinom doći do velikog pomaka, nadamo se. Onda naš projekt je bio i pomoć dugotrajno zaposlenima, inzistiramo na uređenju Klobučarevićevog trga, obavezno inzistiramo na izgradnji komunalne garaže, kao što znate veliki problem je u gradu, u Rijeci je parking. Nešto će se riješiti sa time što se gradi kolodvor na Žabicu u sklopu kojeg će biti 800 parkirnih mjesta, ali to je samo, ja mislim, za prvu ruku rješenje. Inzistiramo da se izgrade komunalne garaže na području Rastočina, na području Krimeje, s kojim bi se rasteretili ljudi koji dolaze, parkiraju ispred zgrada i odlaze na posao, s time oštećuju stanari zgrada tih u rubnim dijelovima centra, da ih tako nazovem. Od ostalih stvari izdvojio bih da se nismo slagali normalno sa radom uprave Čistoće, Rijeka Plusa, Autotroleja, ni sa radom ravnatelja HNK Ivana Zajca, što svi znamo kako to još sad trenutno traje, taj upravni spor, pa ćemo vidjeti šta će od toga biti. Tu posebno naglašavam da u trenutku kad je to bilo možda da će ta odluka pasti u vodu, su skupa, rekao bih, koalicijski partneri HDZ i SDP su digli ruke pa su to spojili i spasili gospodina Smojvara u tom trenutku. I nismo se slagali isto tako sa dodatnom financijskom injekcijom Galeba, jer smatramo da je stvarno njega dovoljno već novaca, da kažem tako, bačeno, a da pomaka još nema. Galebi je trebao biti već odavno na sidru tu negdje i biti neka atrakcija, ako je već se tako odlučilo tada, koliko god se mi možda i ne slagali sa tim uređenjem Galeba, jer da li on ima veze kakve sa Rijekom i Kvarnenom, vrlo je upitno, ali dobro, šta je tu je, kažem, to se odlučilo u nekim prošlim vremenima, pa je sad sigurno puno pametnije da se to dovrši nego da ostane ovako sa ulupanim novcem bez veze. U novoj godini bi najavio samo da ćemo inzistirati na poboljšanju uvjeta za sport u svim oblicima, posebno bi naglasio možda da se Vaterpolo klub Primorje vrati u neku prvu kategoriju klubova koji doprinose ovom gradu. Inzistirat ćemo na obećanju gradonačelnika još u svom programu na 5% prodaje dionica nogometnog kluba Rijeke, znači koje su simbolične i koje je obećano da će grad prodati svojim navijačima i građanima Rijeke. I inzistirat ćemo, dosta je vezano i uz sljedeću temu koju će Nedo obrazložiti što se tiče turizma, inzistirat ćemo da se pokrene projekt stadiona Kantrida koji je stao, pogotovo iz perspektive toga što je ministrica najavila da će se ići na to da država potakne izgradnju stadiona u svim većim gradovima gdje postoji uvjeti, gdje postoji dokumentacija. Gradonačelnik i grad već neko vrijeme spominje stalno da je dokumentacija spremna, pa ćemo inzistirati na tome da se tu pokrene stadion Kantrida koji je, naglašavam, jedna velika atrakcija i sigurno se može upotrijebiti u svrhu turizma. To je proglašen jedan od najljepših stadiona na svijetu u najprirodnim okruženjem, pa mislim da i tu imamo neke kategorije koje će vjerojatno se spojiti onda sa Nedotovim izlaganjem. Užić je vrijeme kada se više fokusiramo na turizam, jer je to jedno razdoblje jedne glavne sezone zimskog perioda gdje počinju školske ferije. I u tom smislu ono što je do sada rečeno, stupanjem u Schengen, Hrvatskoj se širom otvaraju vrata, Primorsko-goranskoj županiji posebno, za pojačane dolaske iz susjednih zemalja na vikende, na višednevne odmore i na provođenje vrijeme uz more, gdje u zimskim mjesecima su puno povoljni uvjeti, pogotovo za
ljude osjetljive na niske temperature, za ljude starije dobi. Sjetimo se slavnih vremena Opatijske rivijere, kako je ona započela svoju povijest upravo kao zimovalište, a kao što je rečeno, osim jedne akcije Turističke zajednice Gorskog kotara, koju smo mi kao Unija Kvarnera podržali 612. u Ljubljani, gdje smo pomogli da se prezentira prvi zajednički prekogranični turistički proizvod Slovenije i Hrvatske, Explore the Wonder Nature, dakle upravo pred otvaranje Schengena, nije bilo nekakvih drugih aktivnosti od strane lokalnih i regionalnih turističkih zajednica ovog područja. Ova naša inicijativa i inicijativa Turističke zajednice Gorskog kotara su izuzetno jako odjeknuli. U diplomatskim krugovima, naravno u turističkoj javnosti susjedne Slovenije, u njihovoj turističkoj organizaciji ili Hrvatskoj turističkoj zajednici i Ministarstvu turizma. Tako da, evo, upravo se tu vidjelo da imamo veliki potencijal kojega moramo iskoristiti. Znači, ako govorimo o turizmu, održivo, onaj koji donosi korist lokalnom stanovništvu, izuzetno je važno da se u tim proizvodima i uslugama zastupi što više domaće komponente. Što više naših ljudi koji su zaposleni, što više naših proizvoda koji sudjeluju u tome, od poljoprivrednih, pa ako hoćete od namještaja, da zaista iskoristimo i taj potencijal Gorskog kotara da se proizvodi visoko kvalitetan dizajnirani namještaj za turističke kapacitete, da se proizvodi hrana, da se ona brendira, da ona bude prisutna u ugostiteljskim objektima, da što manje ovisimo o uvozu, a nažalost sve više ovisimo o uvozu za turističku potrošnju, koji zapravo čini znatan dio odljeva tih deviznih sredstava koje nam turizam osigurava. Ono što je isto tako važno je da se sve atrakcije, poput i stadiona Kantride, ali i naše ustule i zaspale industrijske baštine, stavi u funkciju turizma. Turizam je od početka smo tražili i želimo da to bude tako i zato smo podržali proračun u županiji, da se konačno formi jedan tim stručnih ljudi pri županijskom upravnom odjelu za turizam, poduzetništvo i ruralni razvoj, samo ime dovoljno govori, koji će pratiti podatke o kojima sam sada govorio, koji će se aktivno uključiti u koordinaciji sa ostalim institucijama u uključenju, ono što smo rekli, domaće komponente u turističku potrošnju, i koji će biti vrlo aktivan sa susjedima, pogotovo iz Slovenije i iz Italije, u provođenju EU projekata, čije se raspisivanje ovih dana očekuje i od kojih imamo velika očekivanja, pogotovo za kraj Gorskog kotara koji su u demografskom krahu. Zaključno, naša funkcija i naša aktivnost u Županijskoj skupštini, što se turizma tiče, je s jedne strane kooperativna i cijelo vrijeme surađujemo sa županijskim upravnim tijelima, sa razvojnom agencijom, sa turističkom zajednicom Kvarnera, surađujemo, dajemo svoj doprinos, proaktivni smo, s druge strane na neki način i pritišćemo tu izvršnu vlast da se pokrene u ovom poželjnom pravcu. Moram iskoristiti priliku da se osvrnem na rad vijećnika i članova stručnih odbora jedinica lokalne samouprave u Riječkom prstenu i šire. Što se tiče rada naših vijećnika u jedinicama lokalne samouprave gdje participiramo u vlasti, tu se naši ciljevi i ideje ističu kroz programe i ostvarene projekte koji su tim jedinicama, kao što su Opatija, kao što je Krk, kao što je Rijeka. Mislim da se tu naši rezultati prilično vide i transparentni su. Zalažemo se za, kao što ste čuli, za turizam, kulturu, za mlade obitelji, za poboljšanje prometne infrastrukture, za nove digitalne tehnologije, kako bi olakšali našim sugrađanima svakodnevicu i kako bi gradske i općinske uprave bile transparentnije,